Super računalo Bura nabavljeno je putem evropskih fondova, vrijedno je 44,7 milijuna kuna. Prvi je to super računalni sustav u Hrvatskoj, a po snazi je 441. u svijetu. Bura je i na 175. mjestu među super računalima na svijetu po energetskoj učinkovitosti. Bura nas sada sasvim drugačije pozicionira na svjetskim listama i mapama, zbog toga je to veliki događaj, ali i mali segment velikog projekta koji se događa na našem sveučilištu, rekao je rektor Pero Lučin. Super računalo nije ništa drugo nego skup dobro uglazbljenih procesora ili malih kompjutera koji dobro uglazbljeno funkcioniraju i daju dobar rezultat u računanju i modeliranju. Centar znanja nije ništa drugo nego skup dobro uglazbljenih, dobro povezanih mozgova, kreativnih mozgova koji istražuju i koji kroz istraživanje proizvode i stvaraju znanje. Osnovna svrha Bure je primjena u istraživanjima i radu na području biotehnologije i biomedicine, ali će zbog svojih karakteristika i performansi biti korisna i na drugim prirodnim i tehničkim područjima. Zašto nam je Bura interesantna? Kao što znate, Bura kad dođe, donese lijepo vrijeme. Evo danas imamo lijepo vrijeme, počela je danas puhati. A mi se nadamo da ćemo sa Burom donijeti i kvalitetnije pozicije za hrvatske znanstvenike, ne samo za sveučilište u Rijeci, nego na razini Republike Hrvatske, ali i regije. Predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović istaknula je značaj znanosti kao podloge razvoja i gospodarstva, što se tvrdi ne može ostvariti bez ulaganja u znanost, a ta ulaganja moraju stalno rasti. I nadam se da će ovo super računalo Bura, prvo super računalo u Hrvatskoj, doista dati onaj poseban novi zamah kako razvoju znanosti, nastave ovdje na sveučilišnom kampusu u Rijeci, ali isto tako i zamah razvoju gospodarstva. Rijeka je uvijek bila povezana sa svijetom. Sada je Rijeka sa svijetom povezana na drugačiji način, uključena je u moderne svjetske trendove, te postaje svjetsko središte znanosti i istraživanja, dodala je predsjednica. Ministar znanosti, obrazovanja i sporta Predrag Šustar istaknuo je važnost super računala. Obrazovanje i sport mogu biti primjer vrijednosti iznad onih svakodnevnih, pa bi tako i politika morala održavati taj pristup, rekao je Šustar. Hrvatska politika mora imati svoju dnevnu dimenziju, apsolutno, ali hrvatska politika mora imati jednu dimenziju koja mari za dugoročne strateške ciljeve. I ovim projektom se to pokazuje. Ministar je naveo i da se akademska zajednica mora otvarati široj zajednici te se mora pronaći model kako u to više uključiti studente. Naglasio je važnost povezivanja akademske zajednice, malog i srednjeg poduzetništva, lokalne i regionalne samouprave te strukovnih udruženja za razvoj, jer tako se ostvaruju demografski učinci. Demografski učinak se sastoji u tome da naše mlade ljude zadržimo ovdje, naši ljudi, mladi ljudi odlaze u inozemstvo, a ovakva infrastruktura je šansa da ih zadržimo. I još jedna stvar. Povratnici su nam jedan ogromni bazen s kojim moramo puno, puno sadržajnije surađivati. Moramo vratiti povjerenje hrvatske dijaspore. Predsjednica Grabar-Kitarović je na kraju posjeta sveučilišnom kampusu razgledala gradilište objekata studentskog smještaja koji se grade novcima europskih fondova u visini od 178 milijuna kuna, a koji bi trebali biti gotovi do lipnja.